Ja se sjećam jako dobro, padala je kiša, 28. veljače 1989. godine, ja sam radio u školi kao profesor, pustio sam učenike 6. sat da odu prije, oni su bili sretni zbog toga, došli smo ovdje, ovdje je bila velika gužva, nije se moglo ući, sve je bilo dole puno do lifta, mi smo se nekako probili s tim kišobranima i ovdje je doista za uši nas, običnih ljudi, koji smo zapravo htjeli i sanjali Hrvatsku, ono što smo čuli bio je početak jednog velikog događaja, jednih velikih događanja. Bio je prekid hrvatske šutnje. Ali zašto baš u Društvu književnika? Od toga što je samo mjesec dana ranije u Teatru ITD održan jedan sastanak književnika na kojima je govorio i Franjo Tuđman, a to je bio sastanak protiv toga jer je nekome palo na pamet da se izbaci hrvatski jezik iz zakona. I onda je to tamo bilo toliko dobrih riječi, toliko naboja, govorio i predsjednik Tuđman, a jedna individua se javila i rekla, ma nemojmo mi protiv toga imati nešto. Pa mi imamo teren. Pa predsjednik Tuđman je tako žustro reagirao, rekao, kakav mi imamo teren. Tako da je narod prepoznao zapravo već tada predsjednika Tuđmana. Znao je za predsjednika Tuđmana još od 71. i tako dalje, od 67. zapravo potpisivanja deklaracije o jeziku i tako dalje. Ali u svakom slučaju, predsjednik Tuđman je sam na tom skupu ITD-u prepoznao zapravo snagu književnika. Jer sve zapravo počinje. Kultura i književnost su izuzetno važni. I zbog toga je, iako je već tada bio član Matice Hrvatske, neki su govorili neka krene sve iz Matice Hrvatske. A on je rekao ne, neka krene sve iz Društva književnika. I tako je krenulo sve iz Društva književnika, upravo zbog toga što je vidio taj naboj kod hrvatskih književnika i zato je ovo mjesto zapravo početka svega onoga što će se kasnije događati. Ovo je jedno važno mjesto i zbog toga se uvijek s poštovanjem zapravo trebamo naći na ovom mjestu i odati počast svima onima koji su tada tu bili. Dakle, jedna od prvih naznaka demokratskih promjena u Hrvatskoj bila je jedna interesantna akcija. To je bila akcija političkih disidenata, provedena 10. prosinca 1988. godine, na Svjetski dan ljudskih prava. Tada je jedan ovdje naš uvaženi HDZ-ovac, gospodin Vladimir Šeks, dakle, tražio popuštanje represije političkim disidentima i povrat oduzetih putovnica, ondašnjih pasoša. Dakle, to su potpisali Vladimir Grabovac, Ivo Jurić, Ferdo Pušić, Ivan Brizić, Dražen Budiša i ostali, ali je zapravo cijelu akciju vodio Vladimir Šeks. Vladimir Šeks je bio i prvi predsjednik Hrvatske demokratske zajednice na predsjednika Tuđmana, doduše 3 mjeseca, ali je bio prvi predsjednik. Vladimir Šeks je pisao sve važne zakone za hrvatsku državnost, propise, uredbe. Vladimir Šeks je zbog toga, kako ga ja zovem, kolumnem legalis cogitationis pratica, stup hrvatske pravne misli, to ga ja tako zovem. Prema tome molio bih gospodina Vladimira Šeksa da nam zove.